Povijest Croatia osiguranja seže još u daleku 1884. godinu, a djelatnost Croatie od njezina početka do danas preklapa se s povijesnim previranjima. Na sjednici glavnog zastupstva Slobodnog kraljevskog grada Zagreba 4. lipnja 1884. godine gradsko je zastupstvo usvojilo osnovna pravila Croatie, osiguravajuće zadruge. Taj čin i taj povijesni dan datumom su osnutka Croatie. Čim su prilike dopustile, a zadruga materijalno i kadrovski ojačala, Croatia 1898. godine počinje s radom u Bosni i Hercegovini. U većim se mjestima osnivaju zadružna povjerenstva, a u gradovima Sarajevu i Mostaru glavna zastupstva. U Travniku je 1903. godine izbio požar i u njemu su do temelja izgorjeli mnogi objekti u Donjoj Čarši i kompletna naselja na lijevoj obali Lašve. Izgorjela imovina većim je dijelom pripadala osiguranicima Croatie. Samo u jednome danu Croatia je isplatila 42 štete. Ovo dovoljno govori o snazi na samim počecima kao i u poslovnoj filozofiji koja je zadržana do današnjih dana. Velike štete nisu oslabile Croatiu. Naprotiv, povjerenje joj ukazuju i novi osiguranici. Poslovi u Bosni i Hercegovini se osjetno intenziviraju i proširuju, a u Sarajevu se otvara podružnica. Od 1908. godine u Bosni i Hercegovini Croatia započinje s programom životnog osiguranja i doživljava svoju ekspanziju. Prvi svjetski rat donio je stagnaciju u osiguravateljnom poslu, da bi s njegovim svršetkom Croatia odmah započela poslovanje u novonastaloj državi. Croatia se ponovno stabilizira i jača krajem 80. godina, kada se osnivaju poslovne jedinice u Ljubuškom, Mostaru, Sarajevu, Tuzli, Bugojnu, kao i u mjestima Bosanske Posavine i dijela Središnje Bosne. 1990. Croatia postaje dioničko društvo, a istovremeno ponovno slijede ratna događanja na ovim prostorima. U vihoru rata, na današnji dan prije 20 godina u Međugorju, Croatia osiguranje se utemeljuje kao dioničko društvo, samostalno gospodarsko društvo u Bosni i Hercegovini. Uslijedilo je otvaranje poslovnica, tako da Croatia osiguranje d.d. danas posluje kroz direkciju i 10 prodajno-profitnih centara. Društvo je početkom rada podružnice Banja Luka u 2008. godini zaokružilo poslovanje u oba entiteta. Croacijina polica danas se može kupiti na preko 65 prodajnih mjesta diljem Bosne i Hercegovine. Sjedište društva je u Ljubuškom, društvo obavlja poslove životnih i neživotnih osiguranja, temeljni kapital društva iznosi 8.018.304 konvertibilne marke, većinski vlasnik je Croatia osiguranje d.d. Zagreb. Grupu Croatia osiguranja u Bosni i Hercegovini sačinjavaju Croatia osiguranje i povezana društva. Cro-Tehna d.o. Ljubuški, Cro-Auto d.o. Mostar, Croatia Remont d.d. Čapljina, Croatia Vitez d.o. Vitez, Hotel Hum d.o. Ljubuški i Agencija Ponte d.o. Mostar. U Republici Hrvatskoj je u prošloj godini ostvareno 2,4 milijarde konvertibilnih maraka zaračunate bruto premije, a u Bosni i Hercegovini tek peti dio ovoga iznosa, točnije 488 milijuna konvertibilnih maraka. U Republici Hrvatskoj životna osiguranja sudjeluju u ukupnoj premiji sa 27%, a u Bosni i Hercegovini sa svega 16%. U strukturi portfelja osiguravajućih društava u Bosni i Hercegovini
još uvijek dominira osiguranje od autoodgovornosti sa udjelom od 49%. Tržište osiguranja Bosne i Hercegovine podijeljeno je na Republiku Srpsku i Federaciju Bosne i Hercegovine i pod nadzorom je dvije entitetske i jedne agencije na nivou države. Tijekom 2011. godine industriju osiguranja u Bosni i Hercegovini predstavljalo je 14 društava za osiguranje i jedno društvo za reosiguranje u Federaciji Bosne i Hercegovine i 11 društava za osiguranje u Republici Srpskoj. U Federaciji Bosne i Hercegovine ostvareno je ukupno 73% premije, a u Republici Srpskoj 27% premije. Od ukupno ostvarene premije u 2011. godini u Bosni i Hercegovini na neživotna osiguranja otpada 84%, a na životna osiguranja 16%. Struktura premije u odnosu na prethodne godine nije se značajno mijenjala, a ostvaren je porast od 3,62% u odnosu na 2010. godinu. Udjel 5 prvih društava Sarajevo Bosna Sunce, Euroherc Unika i Croatia osiguranje iznosi 46%. Problemi osiguravajućih društava u Bosni i Hercegovini su visoka stopa nezaposlenosti s 550.000 nezaposlenih, nizak bruto društveni proizvod po stanovniku od 6.398 konvertibilnih maraka u usporedbi sa Hrvatskom gdje iznosi 20.329 konvertibilnih maraka, nedostatak razvojne strategije, nerazvijenost financijskog tržišta, specifičnost unutarnjeg uređenja, razni oblici prijevara u osiguranju i nelojalna konkurencija. Društvo je u 2011. godini sa 38 milijuna konvertibilnih maraka premijskog prihoda ostvarilo udjel od 8%. Za razliku od početka poslovanja, kada je preko 80% portfelja zauzimala autoodgovornost, danas je struktura portfelja i više nego poželjna za jedno kompozitno društvo. Kroz 6 godina otkad društvo ima obvezu isplate ugovorene svote i pripisane dobiti, po istecima polica osiguranja života isplaćen je iznos preko 37 milijuna konvertibilnih maraka. Ukupan prihod je sa 1 milijuna 1992. godine narastao do 35 milijuna konvertibilnih maraka. Premijski prihod je od 1992. godine sa 4 narastao do 38 milijuna konvertibilnih maraka. Razmjerno ukupnom rastu povećao se i broj zaposlenika sa 17.992. do 192 2011. godine. Društvo je 2002. godine samoinicijativno vlastitim snagama izgradilo sustav kvalitete i tako postalo prvo osiguravajuće društvo na prostoru jugoistočne Europe sa certifikatom ISO, a 2010. godine društvo je po treći put uspješno potvrdilo sustav kvalitete. Croatia osiguranje posluje kao društveno odgovorna tvrtka. Putem sponzorstava i financijskih potpora pomaže sportske klubove i podržava kulturno-umjetničke manifestacije te preventivno djeluje u smanjenju nastanka štetnih događaja. Bila je ovo ukratko povijest jedne uspješne Croacijine kćerke koja u Bosni i Hercegovini kao samostalno gospodarsko društvo posluje 20 godina. Ključ uspjeha ogleda se u tradiciji, kompletnoj ponudi, značajnom broju lojalnih osiguranika, pravodobnom izmirenju obveza i stručnim i profesionalnim zaposlenicima. Naš je zadatak unaprijediti usluge, pratiti tehnologiju i biti u tijeku sa dostignućima u struci. Taj zadatak realiziramo tako što osiguranika i njegove potrebe stavljamo na prvo mjesto. To je strategija za budućnost i to je garancija budućih uspjeha.